Aperkat zadnjom rukom. Aperkat desnom rukom. Opet ću naglasiti. Lakat što je moguće bliže tijelu. Izbacujemo iz tijela i radimo sa šakom jedan okretaj gdje, nazovemo to opet šarafom, gdje će ruka završiti na tijelu, odnosno ovdje radim aperkat na glavu, na bradu protivnika. I on može biti svijesta u napadu, a može biti može biti i u povlačenju, odnosno kad izlazimo iz borbe, a protivnik je jurno za nama. Desni aperkat je izuzetno nezgodan, neugodan za protivnika. Njegova putanja se ne vidi. Protivnici se gledaju u oči, najviše u prsa. Tu osmatraš protivnika i tražiš njegove pokrete, tražiš uopće naznaku njegovih udaraca da bi mogao sam reagirati. Udarac koji dolazi ispod, koji dolazi dolje, ne vidi se, barem u jednom dobrom dijelu njegove putanje i tek kad je ruka negdje na pola, shvatiš da dolazi aperkat, moguće prekasno. Desni aperkat je ujedno opasan udarac i za samoga onoga koga izvodi. S njim se puno otkrivamo u trenutku dok on ide dolje, dok on traži poziciju. Otvorili smo se, cijela naša strana glave koju pokriva desna ruka je otvorena. Protivnik koji je puno brži od nas, koji brže reagira, vrlo lako nam može plasirati i direkt i kroše koji nas onda pogađaju u nezaštićenu glavu. Udarac desnim aperkatom samo kad smo već jako dobri boksači, kada vladamo distancom, kada znamo udariti udarac, procijeniti da protivnik nema tu brzinu i nema tu reakciju koja će nas iznenaditi za vrijeme izvođenja desnog aperkata.